Braćo i sestre, ovih posljednjih dana u Evanđelju slušamo varijacije na temu Isus, dobri pastir, vjernici, ovce koji slušaju njegov glas. Jasno je da ta slika danas nije ni približno tako jasna kako je bila u Isusovo vrijeme, pa i sve donedavno u našim krajevima, jer ovaca jedva da više ima, a pastira još manje, pa pogotovo mlađi naraštaji jedva da mogu pratiti tu priču i izvući iz nje pouke. Valja odmah na početku jasno reći da prispodoba nipošto ne želi reći da vjernici trebaju biti poput ovaca, dakle da im glava ne služi ničemu i da ih se tjera bez ikakve njihove volje. Naprotiv, prispodoba stavlja u odnos pastira i ovce, to jest Isusa Krista, našega jedinog učitelja i nas vjernike, koji slušajući njegov glas i slijedeći njegovo evanđelje, na kraju dospijevamo do vječnih pašnjaka, to jest zaslužujemo život vječni. I ne samo to, nego oni koji slijede glas Krista pastira imaju i ovdje na zemlji smislen i sretan život unatoč svim životnim iskušenjima. I taj dobri pastir, Krist Gospodin, nipošto ne želi iskorištavati svoje stado za nekakve svoje prizemne ciljeve, nego on, naprotiv, kao što smo čuli u jučerašnjem evanđeoskom ulomku, život svoj polaže za ovce svoje. Upravo je svojom posvemašnjom žrtvom na drvetu križa i prolijevanjem svoje predragocijene nevine krvi, Krist zaslužio spasenje svim narodima, svima onima koji u njih vjeruju i slijede njegovo evanđelje, kao i svima onima koji ga iskrena srca traže. Stoga je poziv na nasljedovanje trajan i vrijedi za sve naraštaje kršćana, od njegova vremena do našega i do kraja svijeta. To je poziv i svakome od nas. To je poziv i onima koji su se možda malo odmaknuli od Krista i njegove crkve, da se vrate na pravi put i još radikalnije nasljeduju njegovo evanđelje. Nažalost, brojni su odlutali od Krista, jer više u buci i kakofoniji bezbrojnih glasova ne uspijevaju prepoznati glas Krista, dobrog pastira. Žalosna je činjenica da je i tolikim kršćanima našega vremena važniji glas neprijatelja Boga i crkve. Žalosno je vidjeti da se brojni olako udaljuju od crkve zbog bučne antikršćanske i anticrkvene propagande koja nas svakodnevno obasipa sa svih strana. Žalosno je da toliki vjernici, pa i dobri i praktični kršćani, znaju tako malo o vjerskom nauku, da tako malo čitaju sveto pismo, teološku literaturu, pa i sami vjerski tisak, ili prate katolički radio i televiziju, pa ih je vrlo lako skrenuti s pravoga puta i odvesti na stranputicu. Žalosno je vidjeti kako su neki koji su nekoć bili bliski Kristu i crkvi, u međuvremenu postali njihovi neprijatelji, te s prezirom govore i pišu o kršćanskim svetinjama. Držim da neću pogriješiti ako ustvrdim da se danas upravo u Europi, nekoć kršćanskoj Europi, ni o čemu ne prospe toliko žuči i mržnje kao prema katoličkoj crkvi i s prezirom se govori o kršćanskim korijenima, upravo o onome temelju na kojemu je izgrađena zapadna civilizacija. Čini se kao da crkva opet postaje ono malo stado kao što je to bilo u prvim kršćanskim stoljećima. No pravi vjernik se toga ne treba plašiti, nego će za njega to biti još jedan poticaj da svoju vjeru živi snažnije nego ikada i da se ponosi svojim temeljima kojima je zaglavni kamen sami Krist Gospodin.
A kako se širila ta vjera u prvom stoljeću, opisuje nam i ulomak iz Dijela apostolskih koji smo čuli u prvom današnjem čitanju. Najveći je upitnik bio treba li evanđelje navještati i poganima, dakle svima onima koji nisu vjerovali u jednoga Boga, dakle i Grcima i ostalim nežidovima. Ta se ideja teško probijala među prvom kršćanskom zajednicom, koja je bila sastavljena isključivo od Židova. Štoviše, ni sami apostoli nisu bili uvjereni treba li kršćanstvo izići izvan židovskog kruga. No sami je Bog jasno pokazao da je njegov sin, Isus Krist, spasenje svijeta izborio svim narodima na svijetu, a ne samo židovima. Prisjetimo se samo jučerašnjeg čitanja iz Dijela apostolskih, u kojem je sami Duh Božji poveo Petra da navijesti evanđelje i pokrsti pogane, te kako je na njih sišao Duh Sveti. To je bio jasan znak da se kršćanstvo treba širiti i među poganskim narodima. I upravo je tako ta divna, radosna vijest postala dostupna svim narodima na svijetu. Upravo je to temelj da je i naš hrvatski narod u 7. i 8. stoljeću postao kršćanski narod, čime se osobito ponosimo i zbog čega i danas želimo ojačati svoju vjeru u trojedinog Boga i svoju odanost Kristovu namjesniku na zemlji i nasljedniku svetoga Petra, apostola, rimskom papu. Isto vrijedi i za sve ostale kršćanske narode Europe i svijeta. Svi su oni davno primili spasonosni nauk evanđelja, a danas ga trebaju čuvati i sa svom odlučnošću napredovati prema vječnom spasenju. Braćo i sestre, danas kad razmišljamo o počecima širenja Kristove radosne vijesti među poganske narode, ne smijemo smetnuti s uma da se evanđelje i danas propovijeda poganskim narodima, osobito u Africi i drugim udaljenim krajevima svijeta. Stoga danas u svoje molitve stavljamo sve misionare i misionarke svijeta, da im Gospodin daruje snage i ustrajnosti kako bi bezbrojne priveli spasonosnom nauku i otvorili im vrata raja. Doista se čovjek ne može nadiviti tolikima koji se žrtvuju da udaljenim narodima donesu Krista, ali i da im olakšaju ovozemni život, jer najveći broj tih dalekih plemena je veoma siromašan i potreban svakovrsne pomoći. Stoga se i svatko od nas molitvama i materijalnom pomoći treba priključiti tome predivnom misionarskom dijelu. Braćo i sestre, ne treba sumnjati da Bog i danas, u ovom vremenu i svijetu koji je sve dalje od njega, djeluje na toliko različitih načina da privede ljude k sebi. Zašto ne reći da je i ovo mjesto na kojem stojimo u posljednjih 40 godina tako snažan znak Božje nazočnosti u svijetu. Mjesto na kojem su se milijuni vratili na pravi Božji put. Mjesto s kojega se po čitavome svijetu širi taj divni osjećaj Božje blizine i ta magična snaga koja bezbrojne vraća Kristu i crkvi. Zar itko može zanijekati da upravo Međugorje danas djeluje kao možda najsnažnije misionarsko središte u katoličkom svijetu, koje donosi tako divne plodove na kojima se hrane bezbrojni, a mnogi se otpali i vraćaju u krilo Majke Crkve. Danas se neki naslađuju da je Međugorje prazno, jer je pandemija koronavirusa zatvorila vrata mnogima koji ovdje žele doći. Ali bez obzira na tu fizičku smetnju, milijuni i milijuni po svijetu mole skupa s nama u Međugorju, milijuni žive svoju vjeru potaknuti upravo međugorskom pobožnosti. Nitko, dakle, ne može uništiti ono što je Bog započeo,
a mudar čovjek će se otvoriti Božijem djelovanju i sam živjeti po porukama koje nas žele otvoriti za Boga. Braćo i sestre, poslušajmo još jednom rečenicu iz Djela apostolskih o tome kako su kršćani koji su pobjegli nakon Stjepanova mučeništva navještali riječ Božju. Kad stigoše u Antiohiju, propovjedahu i Grcima navješćujući evanđelje gospodina Isusa. Zadaća propovjedanja je zadaća svakog vjernika i svojom riječju i još više svojim životom. Ne treba se toga plašiti. Ne smijemo se stidjeti svoje vjere i svoje crkve. Ako smo Božiji i ako živimo njegovo evanđelje, i na nama će se ostvariti ono što se zbilo s prvim učenicima. Ruka Gospodnja biješe s njima, te velik broj povjerova i obrati se Gospodin. Obratimo se dakle najprije mi Gospodinu, a onda plodovi neće izostati. Svijet će opet postati bolji, jer će se vratiti Bogu, Isusu Kristu i njegovoj crkvi. Amen.